Moglo se to danas čuti na otvaranju dvodnevne manifestacije Dani kreativnosti i inovativnosti kojima je nakon Varaždina ove godine domaćin Pula. A upravo je ovaj grad pionir u inovativnom projektu elektronsko poslovanje kojeg širi na sve gradske tvrtke. Ali i u do prošlog rujna neviđenu spektaklu hokeju na ledu u areni koji je ovaj grad promovirao diljem svijeta. Kriza uvijek nudi neku šansu, jer kriza nije nešto opipljivo, kriza nam samo govori da neke stvari više ne možemo raditi na onaj način kao što smo ih do tada radili, dakle da ne možemo po starome. I u tom smislu trudimo se upravo naći neke nove oblike kako sa manje novaca napraviti nešto jednako dobro ili čak i bolje. A upravo je u krizi važno biti kreativan i inovativan te ulagati u nove metode. Samo tako možemo biti konkurentni. Stupanj inovativnosti danas determinira kako promjene u nekom poduzeću, tako i promjene u prostoru, ali naravno svaka inovacija ne garantira uspjeh, ona je rizik posla. No tko ne riskira, ne profitira, ili kao što je teorijski fizičar i Nobelovac Albert Einstein rekao, ako ideja isprva nije apsurdna, za nju nema nade. A kreativcima, kažu iz udruge Mrak, treba dati priliku da promijene svijet. Pozivaju na to i hrvatsku vlast jer je, kažu, hrvatski status kreativne industrije prilično loš. Sve što postoji, sve ove girlande, sve ukrase, sve su to stvorili neki kreativci, dakle život više ne postoji bez nas. Zato nas treba prepoznati, dati nam prostor, dati nam priliku da promijenimo svijet. Jer kažu da su države koje imaju dobro njegovane kreativce, da su puno uspješnije. A država je to, ako je suditi po mjerama Ministarstva obrta i poduzetništva, shvatila. Jedna je zaključena 4. travnja, 28 pristiglih programa evaluirat će tako struka, a fond iznosi 4 milijuna kuna. Svaki program koji prođe dobit će bespovratnih 400 tisuća kuna. Od 20 do 250 bespovratnih tisuća kuna dobit će mladi i početnici u poduzetništvu. A treća mjera je najizdašnija, iznosi 93 milijuna kuna. To su mjere za jačanje poslovne konkurentnosti. To je sve ono što se tiče inovacija, novih tehnologija, normizacija i izlaženje na međunarodna tržišta. A danas osnovan hrvatski klaster konkurentnosti kreativne industrije umrežit će kreativce sa svim faktorima podrške, lokalnom zajednicom, vlašću i institucijama. Program Dana kreativnosti traje sutra u Domu hrvatskih branitelja u Puli do 14:30 sati.